U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milostivi Bože, Isuse Kriste, evo moja duša s Tvojom rastuženom majkom Marijom ide za Tobom i prati te na teškom putu Tvoje gorke muke. Okrijepi me svojom milošću da mogu strpljivo nositi svoj križ, što sam ga svojim grijesima zaslužio. Daj mi jakost da ne klonem i ne iznemognem na tom putu. Daj da mi svaka postaja bude korak u nebo. Amen. Stala plačuć, tužna mati, gledala je kako pati sin joj na križu uzdignut. Prva postaja. Isusa osuđuju na smrt. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Gledaj nedužnog Isusa gdje stoji pred sucem. Slušaj kako ga krivo optužuju i tuže, a on ni ne otvara svojih usta. Razdražen narod koji ga je prije nekoliko dana slavio kao kralja, mahnito viče, propni ga, propni. Osudiše ga. On drage volje prima osudu, samo da nas oslobodi od osude vječnoga prokletstva. Pomolimo se. Gospodine Isuse, na tu nepravednu osudu pristao sam ja po grijehu. Ja sam te osudio svojim zlim življenjem. Oprosti mi, daj mi milost da i ja krotko i strpljivo primam krivi sud, te da se riješim osude na vječne muke. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Dušom njenom razboljenom, rastuženom, ražaljenom, prolazio mače ljut. Druga postaja, Isus prima na se križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Gledaj teški križ što ga na Isusa navališe njegovi neprijatelji. Ne nosi ga on za sebe, već za tebe i za čitav svijet. Njegova sveta ramena tište tvoji grijesi i grijesi sviju ljudi, a ti se još nećeš popraviti. Što prije skini sa sebe teško breme svojih grijeha u skrušenoj valjanoj ispovijedi. Pomolimo se. Blagi Spasitelju Isuse Kriste, ti si dragovoljno na sebe primio križ što ti ga prirediše moji grijesi i grijesi svega svijeta. Daj mi milost da očutim teško breme svojih grijeha i da ih skrušeno oplačem. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda
i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. O koliko ucviljena bješe ona uzvišena majka Sina jedinog. Treća postaja. Isus pada prvi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Kako su teški naši grijesi. Pod njihovim teretom pada onaj koji sve drži svojom svemoćnom riječu. Pada zato da se mi podignemo iz svojih zloća. Gledaj kako Isus strpljivo podnosi sve pogrde i nemile udarce. A ti se tužiš na svaku malenkost i nepromišljeno mrmljaš, ti koji si i više toga zaslužio. Pomolimo se. Nedužni Isuse Kriste, pod težinom mojih grijeha padaš ti da mene bjednika podigneš. Okrijepi me, dragi Isuse, da nikada više ne padnem u grijeh. Daj mi milost da me nikakvo zlo ne odijeli od tvoje ljubavi. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Bol bolova sve to ljuči, blaga mati gledajući, muke slavnog čeda svog. Četvrta postaja. Isus susreće svoju svetu majku. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Gledaj žalosnu Isusovu majku kako rasplakana ide za svojim sinom. Kolika joj bol obuzije srce kad ga vidje onako nagrđena i izmučena. A tko joj prouzroči toliku bol? Mi i naši grijesi. Hoćemo li i nadalje svojim grijesima zadavati bol svetoj spasiteljevoj majci? Ne, nikada više. Pomolimo se. Dragi Isuse, molim te za onu tugu što si je podnio kad si susreo svoju majku. Udijeli mi pravu pobožnost prema svojoj svetoj majci. A ti, žalosna majko, pomozi mi da se uvijek spominje muke tvoga sina i da po njoj dođem u nebo. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Koji čovjek ne bi plakao, majku Božju videći tako u tjeskobi tolikoj? Peta postaja. Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Spasitelj je tako iznemogao da već ne može nositi križ,
ali tvrdo ljudsko srce nema smilovanja. Isus je mnogoga bolesnika ozdravio, mnogom u mrtvacu vratio život, sada sam treba pomoći, ali mu nema nikoga u pomoć. Ne preosta dakle njegovim neprijateljima drugo, već prisile Šimuna da pomogne Isusu nositi križ. Osretna li Šimuna? A kako ti nosiš svoj križ? Pomolimo se. Mili moj Isuse, prosvijetli me svojom milošću da spoznam kolika je vrijednost tvojega križa i daj mi milost da križ od tebe meni poslan zagrlim i nosim drage volje dokle god ti hoćeš. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Tko protužit neće s čistom, kada vidi gdje za Kristom, razdire se srce njoj. Šesta postaja. Veronika pruža Isusu rubac. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Među silnom svjetinom koja se naslađivala Isusovim mukama, našla se jedna pobožna žena koja požali Isusa. Ona mu pruži rubac da otare svoje krvavo lice, a za nagradu vraća joj Spasitelj sliku svoga svetoga obraza utisnutu rubac. Kako je lijepo ogledalo dobila sveta Veronika. Ogledaj se u to ogledalo često. Pomolimo se. Dobri Isuse, koji si smrtnim znojem svoga lica meni spasio život, daj vrati mojoj duši ljepotu koju je primila na krštenju. Daj mi onako nježno srce kakvim ti je sveta Veronika pružila rubac, pa i meni utisni u srce biljeg svoje muke. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Zarad grijeha svoga puka, gleda njega usred muka i gdje bićem bijen bi. Sedma postaja. Isus pada drugi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Eto i opet pada Isus da iz gliba grijeha podigne tebe i sve ljude, kako ga moraju boljeti rane na svetom tijelu, ali još više nego rane bolje ga tvoji grijesi, u koje jednako padaš. Prigni već jednom svoju oholu u glavu, budi od srca ponizan i nauči se Bogu za ljubav i za pokoru svojih grijeha strpljivo podnositi svaki križ. Pomolimo se. Ljubljeni Isuse,
ti opet padaš pod teškim križem. Molim te za boli što si ih očutio kod ovoga pada. Digni me iz mojih grijeha i ne daj da se ikada više u njih vratim. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Gleda svoga milog sina, ostavljenog sred gorčina, gdje se s dušom odijeli. Osma postaja. Isus tješi jeruzalemske žene. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Bogoljubne žene požališe Isusa kada ga vidješe svega krvava izranjena, i zato uzeše nad njim plakati. A Isus im reče: Čeri jeruzalemske, ne oplakujte mene, nego oplakujte sebe i svoju djecu. I tebi Isus veli isto što je rekao ženama: Ne oplakuj, sinko, mene, nego oplakuj sebe i svoje grijehe. A gdje su tvoje suze da oplačeš svoje grijehe? Pomolimo se. Dragi Isuse, koji oplakuješ naše grijehe više nego svoju muku, daj mi milost da skrušenim srcem oplačem grijehe i uvrede što sam ti ih nanio, i da zavrijedim veseliti se s tobom u nebeskom kraljevstvu. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Vrelo milja, slatka mati, bol mi gorku osjećati, daj da s tobom procvilim. Deveta postaja. Isus pada treći put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Po treći put pada Isus pod križem, ali ga ne prestaje nositi dok ne dovrši djelo ljudskoga spasenja. Zašto ti nećeš nositi križ koji te vodi u nebo? U križu je spasenje, u križu je zaštita i obrana, u križu je život. Zato prigrli križ da živiš u vijeke. Pomolimo se. Dobri Isuse, koji si od silne muke i po treći put pao pod križem, ali se opet pridigao i prigrlio križ da dovršiš za me žrtvu, daj mi jakost i ustrajnost da sa strahom i trepetom mislim na spasenje svoje duše i da me breme grijeha ne obori u vječni ponor, odakle nema spasenja. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti, puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Neka ljubav srca moga gori sveć za Krista Boga, da mu u svem omilim. 10. postaja. Isusa svlače. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Gledaj kako Isusovi krvnici svukoše s njega i odijelo. Oh, strahote, gol stoji Bog koji sve odjeva. Njegovo sveto i čisto tijelo izvrgava se ruglu. Zbog naše tašte gizde i puste taštine on mora podnositi toliku sramotu. Mora biti bez odijela, da nas zaodjene odijelom nedužnosti koje smo izgubili sramotnim mislima, riječima i djelima. Pomolimo se. Nedužni Isuse, koji si na Kalvariji bio sramotno svučen, daj mi milost da i ja sa sebe svučem staru zlu čud i zle požude. Daj da sve što je taštim ljudima slatko, meni bude gorko, a ti jedini da mi budeš prava slast i utjeha. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Rane drage, Majko Sveta, spasa za me razapeta, tisni usred srca mog. 11. postaja. Isusa pribijaju na križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Zamisli kako oštrim čavlima pribijaju na križ svete Isusove ruke, koje su ljudima učinile toliko dobra. Zamisli kako mu probijaju noge koje su koračale jedino za ljudsko spasenje. Što si ti zaslužio, koji si svojim rukama počinio tolike nepravde, koji si često stupao po zabranjenom i krivom putu? Pravdi se Božoj mora svakako potpuno zadovoljiti, bolje na ovom svijetu nego i na drugom. Pomolimo se. Klanjam ti se, moj Isuse, i molim te za tvoju svetu muku. Daj da mi protrnu sva uda od svetoga straha. Daj da razapnem griješne požude svoga tijela i da vazda budem tvoj. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti, puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Neka dođu i na mene patnje zame podnesene Sina Tvojeg ranjenog. 12. postaja. Isus umire na križu. Klanjamo Ti se, Kriste, i blagosiljamo Te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Spasitelj visi na križu u groznim mukama, a njegovi ga neprijatelji još ruže i grde. Ali On ih ne proklinje, već za njih moli. Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Opraštaš li i ti svojim neprijateljima? Isus je umro da mi poživimo. Svojom smrću Isus je pobjedio smrt. Pomolimo se. Strpljivi Isuse, koji si na križu izdahnuo, molim te pritegni me k sebi na sveti križ. Zaslužio sam nesretnu smrt, ali te molim smiluj mi se poradi pregorke svoje smrti i daj da jednom s križem u ruci umrem u tvojoj milosti. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Daj mi s Tobom suze livat, raspetoga oplakivat, dokle disao budem ja. 13. postaja. Isusa skidaju s križa. Klanjamo Ti se, Kriste, i blagosiljamo Te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Promisli koliku je bol morala očutjeti blažena djevica Marija, kad joj u krilo položiše mrtvo tijelo ljubljenoga Sina. Grijeh probode mačem neopisive žalosti njezino majčinsko srce. Oblači svoje grijehe i žali majku koja zate toliko trpi. Čuvaj se ponovnog pada da je i opet ljuto ne ucviliš. Pomolimo se. Rastužena majko Isusova i moja majko, molim te za onu ljutu bol što si je pretrpjela kad si primila u krilo mrtvo tijelo božanskog Sina. Primi moju dušu na samrti u svoje materinsko krilo. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas, i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. U Tvom društvu uskriš stati, s Tobom jade jadovati, želja mi je jedina.
14. postaja. Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Pobožni Josip Arimatejac i Nikodem iskazaše spasitelju posljednju počast položivši mu sveto tijelo u novu grobnicu, u kojoj ne bijaše još niko ukopan. No Isusovo tijelo nije ostalo u grobu, slavno je ustalo iz groba i združilo se opet s dušom. I tebe će jednom položiti u grob. Gledaj da ti tijelo bude izmučeno trudom i naporom dobrih djela, da tako slavno ustane na vječni život. Pomolimo se. Isuse, začetniče života, daj da na tvom grobu oživim novim životom i da umrijevši po svema grijehu, s tobom jednom uskrsnem na vječni život. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Kada dođu smrtni časi, Kriste Bože, nek me spasi, Majke tvoje zagovor. Dobri Isuse, zahvaljujem ti na milosti koju si mi udijelio pri ovoj pobožnosti. Primi ovu moju bogoljubnost na slavu svoje muke, na zadovoljštinu za moje grijehe, na utjehu i pomoć dušama u čistilištu. Ne daj, Isuse, da neizmjerna vrijednost tvoje svete krvi bude za me izgubljena, nego mi udijeli svoju milost i uvedi me poslije ovoga života u vječnu radost. Amen. Hvaljen budi Isus Krist, raspeti naš otkupitelj, i njegova pod križem žalosna Majka Marija. Kad mi zemlja tijelo primi, dušu onda uzmi ti mi u nebeski blažen dvor. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.